CV 미리 지적도 있고 책임도 있고 나도 봐. Ja sam ono krivo sebe imao, da. Kod ove sebe možete gledati kako hoći. Da sam ja sam što mi krivo. Da. Ja sam što mi krivo. Ja sam što mi krivo. Ovako čini. Znači, i ovaj ponavno, i ovaj, sve je ovaj.
Znam da mi karate ima u dobu. Pa na, a u dobu karate. Ali i gore se ima. Tu imamo naticu. Naticu. Do gore ima. Znam da je. Ovo je lijepa, lijepa. Thank you.
recimo to pisam jezik. Thank you.
gledati. Šta ti radit će? Thank you.